da li djeca je tima i majki je tima da li su dužni davati zekjat? imamo je tima i on ima svoju djecu ili majka je tima da li ona mora davati zekjat. Jetim tim sam ako ima novca mora davati znači zekjat. ako je novac pregodinju i ako je dostigao nisam islam ne gleda na znači jesi li jetim ili nisi islam gleda imaš li novac Bez obzira, čak smo rekli po ispravnom mišljenju, osoba koja je nerazumna, ali ima naslijedla od svog oca milion, petsto hiljada, dva milijuna, nije ni staratelji će izdvojiti zekijat iz njenog imetka, nerazumna osoba, maloljetna osoba, jetim, imate jetima koji su bogati, to što je neko jetim ne znači da je svaki jetim siromah, ima jetima, većina jetima su siromasi, ali imate jetim, umro mu otac, ostavio mu milione iza sebe. I što ćemo kazati? Ti zato što sjeti nemoj davati zekijat. Ne ispravno. Zekijat je vezan za novac. Djeca je tima, majka je tima, sam je tim, gledamo u njihovo stanje i situaciju. Ako imaju novac koji pregodinju pregodinio, i ako je taj novac dostigao nisab kao takav pregodinio, oni će izdvojiti na to, on će na to izdvojiti zekijat. To što su je timi ili djeca od je ili majka od jetima, to ništa u islamu nema svoju težinu ako se ispune uvjeti obaveznosti zekijata.